Hvala Detu i Jezus Hristos. Preuzvišeni Oče biskupe, prečasti predstavniče Žuljeviću, poštovani ravnatelju, te poštovane profesorice i profesori. Srdačno vas pozdravljam u ime 9. generacije katoličke gimnazije s pravom javnosti u Požegi. Također, htjela bih pozdraviti i zahvaliti se našim obiteljima te prijateljima koji su s nama večeras ovdje i koji su zajedno s nama maturantima nestrpljivo iščekivali da ovaj dan dođe. Ovaj dan u kojem nas knjige, bilježnice te brojne skripte za maturu više ne čekaju kod kuće i dan kada dobivamo pisanu potvrdu da smo zadnje 4 godine uspješno proveli u našoj katoličkoj gimnaziji. Gimnaziji koja je, zahvaljujući ravnatelju, stručnom osoblju, spremačicama, našem domaru gospodinu Vladi, ali u prvom redu našim dragim profesorima, nerijetko bila mjesto ne samo zabave, veselja i odmora, nego i mjesto gdje nas se svakodnevno poticalo da radimo na sebi i na međuljudskim odnosima. Mislim da nam je po pitanju naših profesora upala sjekira u med. Imali smo privilegiju provoditi školske dane s iznimno veselim, dobronamjernim te iskrenim ljudima koji su svoja životna iskustva i životne mudrosti rado s nama dijelili. I ne govorim ovo je to tako prilično u ovakvim svečanostima, nego to i iskreno mislim. Stoga vam se u ime naše generacije još jedan put najsrdačnije zahvaljujem. Dragi moji kolege maturanti, pred nama je, kako mnogi kažu, najbolje razdoblje života. Razdoblje u kojem se nastavljamo izgrađivati, kako duhovno, tako i intelektualno. Nadam se da ćemo svemu pristupati s ljubavom, težeći postizanju vlastitog maksimuma, te da ćemo prijateljstva koja smo u ovoj školi stekli nastaviti njegovati i dalje. Svjesni smo da će biti dana ispunjeni stresom, možda i tugom, ali vjerujem da nećemo izgubiti vjeru u sebe, već da ćemo se unatoč životnim padovima nastaviti boriti, truditi i pokušavati te, kako bi naša profesorica Čoboka rekla, pronaći vlastiti komadić čemera. I na kraju završila bih sa stihovima pjesnika Izidora Poljaka koji kažu: neću da moji dani proteku mračni, u tihu lijući se rijeku vječnosti. Kuda koracam, hoću da bacam snopove zlatne svjetlosti. Stoga, uz Božju pomoć, pođemo iz naše zlatne doline bacati snopove zlatne svjetlosti diljem naše lijepe Hrvatske. Hvala vam.